Sada prelazimo na Saudijsku Arabiju. Sjedinjene države navodno su pred time da podijele nuklearnu tehnologiju sa Saudijskom Arabijom bez zaštitnih mjera koje su osmišljene kako bi spriječile korištenje te tehnologije za izradu bombe. Trumpova administracija će u narednim danima poslati Kongresu sporazum o nuklearnoj suradnji koji, što je posebno važno, ne uključuje ono što je poznato kao obveze zlatnog standarda. To su uvjeti koji sprječavaju zemlje primateljice da obogaćuju uran ili prerađuju plutoni u vojne svrhe. Saudijska Arabija je ranije izjavila da želi imati pravo samostalno obogaćivati uran. Prijestolonasljednik Mohamed bin Salman javno je izjavio da će, ako Iran dobije nuklearno oružje, i Saudijska Arabija htjeti isto. I za razliku od Bidena, Trump ništa od ovoga ne uvjetuje time da Saudijska Arabija normalizira odnose s Izraelom. Sada nam se pridružuje Alan Mendoza, izvršni direktor Henry Jackson Society-a. Dakle, znate, svaki prethodni američki sporazum o nuklearnoj suradnji u regiji bio je uvjetovan time da zemlje primateljice odustanu od obogaćivanja. Saudijska Arabija je odbila dati tu obvezu. Zašto onda mislite da Washington ipak nastavlja s tim? I kako će to poruku poslati svakoj drugoj zemlji u regiji koja ovo promatra? Pa prije svega već je u startu vrlo čudno uopće ići dalje s tim. Mislim, Saudici imaju pristup praktički neograničenim količinama energije bez potrebe za bilo kakvim oblicima nuklearne energije. Dakle, to je vrlo čudna polazna točka. Ali recimo da oni žele, znate, na neki način transformirati način na koji upravljaju vlastitim energetskim miksom, sigurno biste bili vrlo sretni potpisati dodatni protokol kako biste jasno rekli da ne težite obogaćivanju koje bi moglo dovesti do nuklearnog naoružanja. A ako ste Sjedinjene države, opet, vrlo je misteriozno željeti nastaviti s dogovorom koji bi mogao potaknuti potencijalno širenje nuklearnog oružja u regiji kada ste upravo vodili rat kako biste zaustavili širenje nuklearnog oružja u toj regiji. Dakle, postoji mnogo stvari koje jednostavno ne drže vodu u vezi ovoga. Po vašem mišljenju, otvara li Trumpova administracija zapravo vrata tome da Saudijska Arabija dođe do nuklearnog oružja? I na kraju, kako će to utjecati na buduće sporazume o neširenju nuklearnog oružja? Pa to je svakako mogućnost. Ako niste spremni to izričito isključiti kroz sporazume, potencijalno šaljete poruku znamo što radite, nastavite i zapravo ih potičete da razvijaju oružje. I naravno, razumijem saudijske zabrinutosti zbog onoga što Iranci rade. Potpuno nam je jasno da bi Saudijci bili na prvoj crti kad bi Iranci na taj način stekli status nuklearne sile. Ali sigurno bi se to trebalo rješavati tako da se Irancima ne dopusti da dođu do nuklearnog oružja, a ne da se potiče druge da krenu tim putem. Jer ako to učine Saudijci, sigurno će i Ujedinjeni Arapski Emirati htjeti biti sljedeći, jer su i oni na udaru. A onda će i drugi htjeti pristupiti. I prije nego što shvatite, imat ćete neku vrstu meksičkog obračuna, gdje svi drže oružje jedni prema drugima, ali svi će biti nuklearno naoružani. I jedna pogreška mogla bi dovesti ne samo do uništenja regije, već i do problema daleko izvan nje. Tako je. Znate, Trump ne uvjetuje ovaj dogovor normalizacijom odnosa između Saudijske Arabije i Izraela. To je naravno bio uvjet kojeg se Biden čvrsto držao. Mislite li da će trajno napuštanje te povezanosti uništiti mogućnost mirovnog sporazuma između Saudijske Arabije i Izraela? Ili Trump računa da može dobiti oboje odvojeno? Pa opet nije jasno koji je krajnji cilj administracije kada je riječ o normalizaciji ovdje. Svi znamo da bi normalizacija imala smisla iz perspektive vraćanja regije u stanje normalnosti. I jednako tako, znate, Saudici sigurno razumiju da su Izraelci, znate, u suštini na njihovoj strani u velikoj regionalnoj borbi između Irana i svih ostalih. Zato je zbunjujuće zašto Saudici ne žele nužno nastaviti dalje. Jednako je zbunjujuće zašto je administracija možda odustala ili se povukla od te obveze. Odražava li to oslabljenje američkog interesa za Izrael uopće? Mislim da je to pitanje koje si mnogi ljudi općenito postavljaju. Ali ostavimo sve to po strani. Činjenica ostaje da bi normalizacija odnosa između Saudijaca i Izraelaca bila u konačnici korisna ne samo za regiju, već i za cijeli svijet. Zato mi je opet prilično neobično zašto ljudi ne bi željeli iskoristiti svaku priliku za to. U redu. Pa željela bih vam zahvaliti, Alane, što ste nam se pridružili. Zaista je bilo zanimljivo čuti vaše